Ime apostola Tome aramejskog je porijekla i znači blizanac. Sveti Toma zaštitnik je arhitekata, drvodelja, sudaca, zidara. Zaštitnik je Šri Lanke, Indije i Pakistana. Prema Ivanovu evanđelju, Toma se naziva blizanac, ali nema nikakvih pouzdanih podataka koji bi nam otkrivali zašto. Ivan svetom Tomi posvećuje nekoliko ulomaka, odnosno spominje ga u 4 navrata. Najprije se Toma spominje u vrijeme kada je umro Isusov prijatelj iz Betanije Lazar, brat Martin i Marin, te Isus odlučio otići ondje, unatoč činjenici kako je taj odlazak bio vrlo opasan, jer su židovske starješine već radile Isusu o glavi. Nakon što su ga učenici bezuspješno pokušavali odgovoriti od njegova nauma, Toma je rekao, hajdemo i mi da umremo s njime. A egzegete nisu saglasne, treba li te njegove riječi tumačiti kao spremnost umrijeti za Krista ili pak kao svojevrsnu rezignaciju i prepuštanje sudbini, ali ipak upozoravaju na vjerojatnost prvoga tumačenja poradi upotrebljenog glagola sediti, a koji upućuje na poistovjećivanje s Kristovom voljom i spremnošću ići njegovim zacetanim putom. Ivan evanđelist spominje Tomu i na posljednjoj večeri, u kontekstu Isusova govora učenicima o svom skorom odlasku i potrebi da im pripremi mjesto u kojem će biti zajedno. Na Isusove riječi, kamo ja odlazim znate put, Toma je uzvratio, gospodine, ne znamo kamo odlaziš, kako onda možemo put znati? Iako se Tomino pitanje današnjim čitateljima evanđelja može učiniti površno, ono je bilo iskreno i jednostavno. Ono koje je jasno odražavalo činjenicu kako ni Isusovi učenici, iako su s Kristom bili stalno zajedno, nisu mogli niti predvidjeti niti razumjeti strahote i muke koje će morati pretrpjeti njihov učitelj, a isto tako nisu mogli ni predvidjeti ni razumjeti ljepotu i dubinu vjere koju su upoznali nakon spoznaje da Isus uskrsnuo. Stoga Isusove izgovorene riječi nakon Tomina pitanja ja sam put, istina i život, te kasnije bivaju jasno spoznate i razumljive, a životno osvjedočene. Štoviše, te Isusove riječi, kao i sve drugo što je naučavao, bit će razumljivo tek nakon susreta sa živim gospodinom, pa je tako otkriće te ljepote sažeto u Tominim već spomenutim riječima, a koje se nalaze zapisane u 3. Ivanovu spominjanju Tome apostola, gospodin moj i Bog moj. Usklik je to onoga koji je u trenutku spoznao svu ljepotu vjerovanja i u trenutku prestao sumnjati, te nam je time postao izvrstan putokaz potpunoga povjerenja u istinitost Božjeg očitovanja. Taj poziv na istinu posebno je vidljiv u Isusovim riječima koje je potom izrekao, blaženi koji ne vide pa ipak vjeruju. Poziv je to svima nama koji nismo Krista nikada vidjeli da imamo pouzdanje u vjerodostojnost svega što je zapisano u Svetom pismu i u Kristovo i naše uskrsnuće, a istovremeno je i ohrabrenje da ne malakšemo u svojoj vjeri u teškim životnim vremenima. Posljednji puta Sveti Ivan u svom evanđelju spominje Svetog Tomu u opisanoj zgodi čudesnog ulova riba na Tiberijatskom jezeru, nakon čega je Petru Krist podijelio prvenstvo među apostolima, a među nabrojanom 7 nazočnih apostola Sveti je Toma naveden odmah iza Petra. Sve to potvrđuje kako je Toma bio vrlo važan u prvoj kršćanskoj zajednici. Ako se k tome doda još i predaja kako je najprije djelovao u Siriji i Perziji, a potom i u Indiji, gdje je prema svjedočanstvu Grgura Nazijanskog podnio mučeničku smrt, onda se može njegov život sažeti u rečenicu vjerni, a ne nevjerni Toma. Štoviše, njegova je veličina sačuvana u imenu takozvanih Tominih kršćana, odnosno dijela kršćana u Indiji koji se služe takozvanim siro-malabarskim obredom nazvanom prema jugozapadnoj pokrajini u Indiji, Malabar, a gdje je također prema predaji Sveti Toma svojim rukama napravio prvu crkvu. Sveti se Toma zaziva u slučajima sumnje, također je zaštitnik slijepaca, teologa, arhitekata, klesara, zidara itd. A
Po njemu su naslovljene i mnoge crkve diljem svijeta. Prema Eusebiju Cezarejskom, ocu crkvene povijesti, Toma je bio jedan od apostola kod koga je bio poučen o Isusovu nauku apostolski učenik Panijas. Nadalje, Eusebije navodi da je Toma kao polje svoga rada dobio Perziju. Klement Aleksandrijski je napisao kako je gnostik Herakleon nije kao mučeništvo apostola Tome, međutim jača i općenitija predaja koju su svjedoci Sveti Grgo Nazijanski i Nicefor tvrdi da je Toma nakon navještanja evanđelja kao mučenik poginuo u Indiji.